U Ulcinj nam je iz Njemačke stigao jedan zanimljivi putnik. Njegovo ime je Daniel i on se ovdje zaputio biciklom. Iz Ulcinja, opet biciklom, nastavlja svoj put do Turske, tačnije Istanbula. Vođen avanturističkim duhom, krenuo je po prvi put na putovanje ove vrste, koje će trajati, kako predviđa, 27 dana, tokom kojih će preći oko 2.500 km. Utisci su, moram reći, više nego dobri. Ja svaku noć spavam u nekakvom jednom od kampova i toliko divnih ljudi sam upoznao, posve nebitno u kojoj god državi sam bio. Jednostavno svi su oduševljeni kad i čuju što radim i kako radim i gdje idem. Ovaj Zagrepčanin koji živi i radi u njemačkom gradu Burghausenu kaže da je putovanje na biciklu jedno od njegovih najljepših životnih iskustava. Čovjek je s biciklom puno sporiji nego s autom, ali baš zbog toga uspije puno više stvari vidjeti. Uspije se zaustaviti na mjestima gdje s autom možda ne bi mogao stati i jednostavno uživati u nekakvom trenutku. Rekli ste mi da vam je ovo i prva posjeta Crnoj Gori, Ulcinju isto. Kakvi su utisci? Više nego dobri. Stvarno, još više od same Crne Gore, od zemlje su me ovdje impresionirali ljudi. Toliko ljubaznosti, toliko srdačnosti stvarno nisam očekivao. Crna Gora je svakako sljedeće godine ovo mjesto u planu za ljetovanje sa mojom kćerkom. Daniel iz Ulcinja kreće za Albaniju, a potom... Za Makedoniju na Ohridsko jezero, to isto obavezno želim vidjeti. Od tamo se spuštam preko Bitole na Grčku, na Solun i dalje po obali do Istanbula. Srećan put vam želim. Hvala.